U ovom praktičnom primjeru pokazat ću vam kako upariti iPhone. Za uparivanje iPhone-a iz sustava Arlink 2 aktivirajte Bluetooth na mobilnom uređaju čime će vaš uređaj postati vidljiv. Zatim pritisnite izbornik telefon na glavnom izborniku sustava Arlink 2. Sustav nudi uspostavljanje Bluetooth veze između telefona i vašeg sustava. Potvrdite zahtjev tako da pritisnete OK. Arlink 2 pretražuje obližnje aktivne telefone. Odaberite potreban telefon na ponuđenom popisu da biste pokrenuli povezivanje. Provjerite kod potvrde sustava na telefonu i prihvatite zahtjev. Odaberite alokaciju funkcija telefon i mediji, zatim potvrdite zahtjev za nastavak povezivanja. Odaberite želite li prihvatiti dijeljenje kontakata, popisa poziva i medija sa sustavom Arlink 2 ili ne. Nakon povezivanja telefona sa sustavom imate pristup funkcijama domene telefon, primjerice pristup kontaktima u telefonu.